Hoćete li nam otkriti imenom i prezimenom ko vam je prijetio? Nećete reći ko vam prijeti? Ja vas sad pitam, evo po prvi put ovako, hoćete li onda biti otvoreni i reći tko vam je prijetio? Prošli su izbori, kad možemo očekivati imena i prezimena onih koji su vam prijetili? Pitanje je to čiji odgovor dubrovačku javnost zanima već godinama. I to otkada je aktualni dubrovački gradonačelnik HDZ-ov Mato Franković svoj protekli mandat obilježio pričama o... jednog velikog medijskog napada na mene osobno. Samo pritisak, dakle, i diskreditiranja mene osobno. Otvoreni, javni, nedvosmisleni reket. Krenule su i osobne prijetnje prema meni. Za atak! Atak, ucjene, prijetnje, reket, pritisak, diskreditiranja, lobi. Frankoviću izgleda nisu došli s gradonačelničkom foteljom. Još na čelu ACI Marine Franković kaže kako su se protiv njega kovale urote. Pokušalo me se smijeniti. Priča o reketu nastavlja se i u 2018. kada gradonačelnik javno strahuje od, kako je kazao, medijskog progona. O svemu je tada obećao obavijestiti javnost. Pa nije, a onda početkom 2020. gradonačelniku stižu nove prijetnje. Ovaj put od, kako je kazao, nekretninskog lobija. Misteriozne skupine ljudi čija imena gradonačelnik u javnom prostoru ni tada nije htio spominjati. Neke institucije rade svoj posao, one lijepo brižno paze na mene. Ja se osjećam jako sigurno i spokojno kad znam da radim pošteno svoj posao. Pa je gradonačelnik započeo bitku s krakovima hobotnice. Prijetnje, kako je pisao, pljuštale su na sve strane, a o imenima gradonačelnik uporno nije htio. Kada smo prekinuli te takozvane trakove ili krakove hobotnice, krenule su i osobne prijetnje prema meni, o čemu ću više govoriti u narednim tjednima. Pa su i ti tjedni prošli, a gradonačelnik je i dalje spominjao misteriozni nekretninski lobi, prijetnje i medijski reket, a imena i dalje izbjegavao. A ja sam rekao, nisam ja rekao da ću ja to reći točno kad prođe izbor. Sve je najbolje reći u najbolje vrijeme, a ja ću znati kad je to vrijeme najbolje. A onda su misteriozne prijetnje postale i tema službenih preskonferencija. Ali svima onima koji žele ucjenjivati, iznuđivati i tražiti bilo što više od onog legalnog, jasno kažemo ne. I dok dubrovačka javnost i dalje nagađa o misterioznim članovima nekretninskog lobija, koji dubrovačkom gradonačelniku prijete, na vidiku je novi neprijatelj. Ovaj put antivakseri. Pa prijetnje smrću i slično, na stotine je takvih bilo, jučer sam napisao na desetke, međutim naravno danas je to uslijedilo, na stotine prijetnja. A iz policijske uprave Dubrovačko-neretvanske potvrđuju kako niti jednu prijetnju koju je gradonačelnik zaprimio nije niti prijavio nadležnim tijelima. I tako dubrovački gradonačelnik cijeli protekli mandat i početkom novog govori o prijetnjama, a pritom izbjegava i ne spominje imena onih koji mu prijete. I sve to dok se hvali otvorenim upravljanjem i potpunom transparentnosti. Moramo voditi računa o našim...